što je groznica. Žljezdana groznica, također poznata kao infektivna mononukleoza ili mono, je virusna infekcija koja potječe od izlaganja Epstein-Barr virusu, EBV, ili drugim bakterijskim organizmima, kao što je citomegalovirus, CMV. Infekcija se može proći izravnim kontaktom između osoba i pljuvačkom. Iako sama infekcija nije ozbiljna, Potencijal za komplikacije povezane žljezdanom groznicom je značajan i može uključivati razvoj žutice i upale jetre. Liječenje žljezdane groznice usredotočuje se na odgovarajući odmor i hidrataciju. Obično poznata kao bolest ljubljenja, mono se može prenositi pljuvačkom ili izlaganjem pljuvačkoj koja nastaje kad osoba kiše ili kašlje. Dodatne methode prijenosa uključuju dijeljenje čaša za piće ili pribor za jelo sa zaraženim pojedincem. Virusna infekcija se često diagnosticira u djece i mladih odraslih koji nisu razvili imunitet na virus. Vrlo mala djeca koja imaju žljezdanu groznicu mogu imati blage simptome ili uopće ne pokazuju simptome, omogućujući infekciji da se odvija bez otkrivanja. Osobe žljezdanom groznicom mogu imati različite simptome koji se razlikuju po intenzitetu i ozbiljnosti. Jednom kada je pojedinac izložen epstein virusu, on ili ona mogu ostati asimptomatski do 8 tjedana dok se virus inkubira. Bol u grlu, vrućica i otečeni tonzili najčešće su iskusni simptomi povezani žljezdanom groznicom. Dodatni simptomi uključuju nedostatak apetita, otečene limfne čvorove u vratu i umor. Oni koji se zaraze virusom mogu ostati bolesni nekoliko tjedana, tako da se neke svakodnevne aktivnosti mogu ograničiti kako se pojedinac oporavlja. Diagnoza infektivne mononukleoze može se napraviti putem fizičkog pregleda i testa krvi. U početku, Liječnik može postaviti niz pitanja o simptomima i provesti fizički pregled za otkrivanje znakova Epstein-Barr virusa, kao što su natečeni limfni čvorovi i krajnici. Može se provesti palpatorni pregled kako bi se procijenilo je li podlijeganje ili jetra pojedinca proširena ili otečena. Testovi antitijela provode se kako bi se provjerila prisutnost infekcije ili antitijela na EBV u krvi dodatni test krvi može se provesti kako bi se procijenila razina bijelih krvnih stanica ili linfocita koje mogu biti povišene zbog prisutnosti zarazne mononukleoze važno je za pojedince s dijagnozom mono dobiti dovoljno odmora i ostati hidrirani antibiotici se ne mogu propisati jer je virusna infekcija ako se razvije sekundarna bakterijska infekcija kao što je strep grlo ili tonzilitis mogu se propisati antibiotici. Pojedinci koji iskuse jače simptome, kao što je teška upala grla, mogu se staviti na kortikosteroj da bi se smanjila oteklina. Simptome povezane s monom treba pažljivo pratiti kako bi se spriječile potencijalno značajne komplikacije. Neke osobe s monom mogu doživjeti povećanje njihove slezene što može izazvati tešku abdominalnu nelagodu ograničenu na gornju lijevu stranu pojedinca. Ako se pojavi takva nelagoda, treba potražiti hitnu medicinsku pomoć zbog mogućnosti rupture slezene. Na jetru može negativno utjecati i žljezdana groznica koja može uzrokovati upalu organa i žutu boju kože, stanje poznato kao žutica ostale komplikacije koje mogu nastati zbog mono uključuju meningitis, poteškoće s disanjem zbog teške upale grla i anemiju. Osobe s postojećim, kompromitiranim imunitetom mogu imati jače izražene simptome i biti pod većim rizikom za razvoj komplikacija povezanih s mono. Budući da nema dostupnog cijepiva za infektivnu mononukleozu, prevencija je ključna za sprečavanje prijenosa virusa. Osobe žljezdanom groznicom trebale bi pokrivati usta kad kašlje i kihnu, redovito peru ruke i suzdržavaju se od izravnog kontakta između osoba. Ne treba dijeliti pribor za jelo i čaše za piće. Epstein-Barr virus može nastaviti živjeti u sustavu osobe nekoliko mjeseci nakon početne infekcije, tako da pojedinci koji se oporeve od bolesti trebaju biti savjesni u poduzimanju koraka kako bi spriječili prijenos virusa.